Da li sam čin vjeritbi, A prije širijetskog vinčana čini muškarca i ženu dozvoljeno jedno drugom u smislu rukovanja poljubca zagrljaj. Ne. Nikako. To je jedna i tekako opasna greška da čovjek dođe kod, muž, kod oca svoje buduće suvre kaže, je li vi date svoju čerku meni da se mi uzmemo i kaže, u redu, mi pristajemo. Ali nije to vjenčanje, to je samo pristanak za vjenčanje. To je pristanak za dan kada će se vjenčati. Možda sutra oni čuju nešto loše o njemu i kažu, halo, nema ništa od toga, mi smo čuli da si ti prevarant. Samo dozvola da ćemo ti dati saglasnost na dan vjenčanja. Tako da prije vjenčanja, bilo šta, Znači ne čini supružnike jedno drugom dozvoljenim sama ta vjeridba prosidba ništa ne znači mladinci se ne smiju osamljivati držati za ruke ne smiju se ljubiti i tako dalje velika greška nerijetko se dešava da o, momak ode kod oca djevojke kaže ja sam došao želim vašu čerku da želim pa eto mi nemamo ništa protiv toga i oni to smatraju gotovo evo ga mi možemo da idemo u kino možemo da idemo pa se drže za ruku pa se poljube i tako dalje i znaju rati teži stvari. Što je neispravno, apsolutno neispravno, sve dok ne dođe dan vjenčanja, kada odgovorna osoba kaže njenom staratelju dajete li vi svoju čerku tu i tu, tom i tom čovjeku za suprugu, im, Prihvataš li ti, taj i taj, tu i tu ženu za svoju suprugu? Prihvatam. Od tog momenta njih dvoje su muž i žena, prije toga oni su zabranjeni jedno drugom. <kuh>